jedan turnir koji bi ja rekao da od svih kojih igram turnir sa 5 zvjezdica i stvarno se super u njemu osjećam. Riječi su ovo slavonsko-brodskog šahovskog velemajstora Davora Rogića koje mogu ohrabriti i dati vjetar u leđa organizatorima turnira. 11. izdanje međunarodnog šahovskog turnira Lovrinčevo u Babinoj Gredi i ove godine okupilo više od 170 igrača ove kraljevske igre. Na današnjem turniru je prisutno 178 igrača, što mladi, što stariji. Dva su turnira. Znači, za mlade imamo ekstra turnir, a za starije ekstra nema smisla da ove mlade sa starima parima. U 9 kola turnira nastupilo je 95 igrača na Lovrinčevu i 82 na Malom Lovrinčevu, ukupno 177 igrača. Renomirani broj natjecatelja ovu jednodnevnu manifestaciju čini najvećom u Hrvatskoj, a ovogodišnja posebnost leži u odazivu žena šahistica. Karmela Mičan je članica šahovskog kluba Strizivojna. Od svoje 11. godine igra šaha, sve zahvaljujući majci koja ju je uvela u svijet ove igre. Ove godine FIDE proglasila godinom žena u šahu, što je vrlo dobro, i pozivam sve cure, djevojke, žene da se uključe i da nauči igrati šah, jer je to igra koja razvija moždane stanice i vrlo je zanimljivo. Broj odazvanih igrača uzdanica je Babinoj Gredi i organizatoru tamošnjem šahovskom klubu Šokadija za budućnost u organiziranju jednodnevnog turnira kojemu se odazvao i prošlogodišnji pobjednik Milan Mrđa iz Zagreba, koji, treba reći, nosi titulu međunarodnog šahovskog majstora. Uvijek kažu da je teže obraniti titulu nego osvojiti. Još imamo 5 kola do kraja pa ćemo vidjeti da li će se ponoviti prošlogodišnji uspjeh ili ćemo biti neko drugo mjesto zauzeti. Nakon odigranog 9. kola na Malom Lovrinčevu najuspješniji je bio bosansko-hercegovački šahist Darko Jovanović, a na 11. Lovrinčevu pobjedu je odnio internacionalni majstor Rudolf Sertić iz šahovskog kluba Đakovo. Turnir je održan u organizaciji šahovskog kluba Šokadija, a pod pokroviteljstvom općine Babina Greda.